Ne znam, primjećujete li u zadnje vrijeme jednu pojavu koja je učestala, koja mi se uopće ne sviđa, a to je tetoviranje, oslikavanje naših tijela. Kršćani kao i svi ostali evo, izvode te gluposti i oslikavaju svoje tijelo, iako je za nas kršćane tijelo hram duha svetoga. Znači, onakvi smo kakve nas je Bog stvorio, možemo raditi na sebi, možemo raditi na svom fizičkom izgledu, evo i trenirati, vježbati, možemo donekle se ukrašavati, pripazite pripaziti na svoj izgled. Međutim, ukrašavanje svoga tijela slikama, tetoviranje uopće nije kršćanski niti običaj, niti, niti, je nešto pohvalno. Evo, čak bi moglo doći u sferu grijeha jer oskvrnjujemo na jedan način svoje tijelo. Pa samo primijetite što sve ljudi stavljaju na sebe. Evo, imamo često prigodu vidjeti nogometaše ili ostale sportaše, pjevače. Pa to nije normalno što ljudi imaju na sebi. Koji su to sve znakovi, koje su to sve slike, koji su to sve natpisi. To je nešto za proučavanje na razini vjerojatno nekakvih ustanova. Ovaj, meni je jasno kako čovjek nekad želi potvrditi samog sebe i smatra da će samom tetovažom evo biti malo važniji, zamjetljiviji, pokazat će određenu hrabrost ili ne znam šta, ali vjerujte mi to je glupo. To treba nadrasti kao što se neke djetinje stvari pubertetske moraju nadrasti, tako i ta želja da tetoviramo nešto na svoje tijelo. To je znak jednog nedostatka samopouzdanja vjere u sebe. Pa evo molim vas, nemojte tetovirati svoja tijela. Nemojte oslikavati sa glupostima, to vam zaista nije potrebno. Boži blagoslov.